lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan u lokalnom Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je nakon pristiglih nalaza testiranih uzoraka na SARS-CoV-2 virus na području županije potvrđeno 27 novih slučajeva bolesti COVID-19. Na području županije trenutno je aktivno 60 slučajeva bolesti COVID-19, ozdravile su 4 osobe, a na bolničkom se liječenju nalazi 6 osoba. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije bolest COVID-19 je potvrđena kod 6215 osoba, a tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 109 uzoraka sa sumnjom na SARS-CoV-2 virus. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije i nadalje apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Na temelju prijedloga Odbora za dodjelu javnih priznanja nakon razmatranja svih pristiglih prijedloga, a uvažujući razloge predlaganja kandidata, Gradsko vijeće grada Đurđevca izglasalo je dobitnike javnih priznanja grada Đurđevca. Javno priznanje počasni građanin grada Đurđevca dodjeljuje se Slavku Čambi posthumno, koji je ostavio veliki trag od odanosti zavičaju te neće biti izbrisan ni zaboravljen. Javno priznanje nagrade za životno djelo dodijeljeno je Zdravku Šabariću za ostvarene rezultate i dugogodišnji angažman te doprinos obogaćivanju kulturnog, turističkog i društvenog identiteta grada Đurđevca i Podravine. Javno priznanje zlatna plaketa Sveti Juraj dodjeljuje se rukometnom klubu Đurđevac zbog ostvarenih sportskih rezultata i doprinosa promociji grada Đurđevca. Fotokino klubu Picok iz Đurđevca zbog brojnih kreativnih fotouradaka koji su doprinijeli na vidljivosti i promociji grada Đurđevca i njegove okolice u Hrvatskoj, a i šire. Nikoli Mihočki iz Đurđevca za zasluge u promicanju tehničke kulture, prosvjete i drugih područja društvenog života u gradu Đurđevcu. Javno priznanje Povelja grada Đurđevca dodjeljuje se ogranku Matice Hrvatske u Đurđevcu za doprinos razvoju kulture i promicanju ugleda grada Đurđevca. Ljiljani Plazek, Bogojević, Ivančici Sabolić, profesoricama u gimnaziji doktora Ivana Krančeva u Đurđevcu za dugogodišnji uspješan rad u gimnaziji doktora Ivana Krančeva u Đurđevcu s mladima i njihovu požrtvovnost i profesionalnost. Igoru Benakoviću iz Đurđevca zbog ostvarenih radnih rezultata u razvoju gospodarstva na području grada Đurđevca i promociji grada u poslovnoj zajednici. Josipu Pladinu iz Đurđevca za dugogodišnji rad na promicanju ugleda grada Đurđevca u zemlji i inozemstvu. Zdravku Štefaniću iz Đurđevca koji je kroz dugi niz godina nesebičnog darivanja krvi spasio brojne ljudske živote za njegovu plemenitost i humanost. Ukoliko će epidemiološke mjere to dozvoliti, nagrade dobitnicima uručit će se na svečanoj sjednici povodom obilježavanja dana grada Đurđevca. U prostorijama vatrogasnog doma u općini Sveti Petar Orehovec održana je akcija procjepljivanja opće populacije, a prvu dozu cjepiva protiv bolesti COVID-19 tvrtke AstraZeneca primilo je 114 stanovnika općina Sveti Petar Orehovec, Gornja Rijeka i Kalnik. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije u suradnji sa Županijskim zavodom za javno zdravstvo, liječnicima obiteljske medicine i Županijskim zavodom za hitnu medicinu poduzuje sve potrebne aktivnosti te organizaciju cijepljenja na punktu u Svetom Petru Orehovcu provedena na najvišoj mogućoj razini i u skladu sa svim zdravstvenim protokolima. Akciju cijepljenja podržali su i župan Darko Koren, zamjenik župana i načelnik stožera civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije Ratimir Ljubić sa zamjenicom načelnika i ujedno i pročelnicom službe ureda župana Melitom Ivančić, načelnik općine Sveti Petar Orehovec Franjo Poljak i načelnik općine Gornja Rijeka Darko Fištrović te ravnateljica Županijskog zavoda za javno zdravstvo Draženka Vadla. Županijski stožer poziva građane da se za cijepljenje nastave prijavljivati kod svojih liječnika obiteljske medicine. Zahvaljuje svim zdravstvenim djelatnicima na požrtvovnosti i trudu koji ulažu u provođenje cijepljenja, kao i u očuvanje zdravlja, te poziva sve stanovnike da i dalje budu odgovorni i pridržavaju se svih epidemioloških mjera. Dodajmo kako se u tijeku pripreme za nastavak akcije cijepljenja na punktovima 19. ožujka u općini Gola te 20. ožujka u Koprivnici. U općini Drnje potpisan je ugovor s tvrtkom iz Novog Virja za izgradnju biciklističko-pješačke staze.
Predstavnik tvrtke Dario Ciganović, općinski načelnik Petar Dombaj te stručni nadzor na projektu Vedran Petrović dogovorili su da će nakon pripremnih radnji radovi na izgradnji same staze krenuti 29. ožujka, a od tog dana teče rok 3 mjeseca za završetak projekta. Kako ističu u općini, prvi put u povijesti općine Drnje potpisan je ugovor za izgradnju jednog takvog objekta o kojem se govori dugi niz godina. Ugovor je vrijedan 1.036.379 kuna, a uz sufinanciranje nacionalnih ministarstava i županije, ostatak će financirati iz proračuna općine Drnje. Općina Molve objavila kako je i ove godine za svoje umirovljenike osigurala sredstva za isplatu uskrsnica u iznosu od 200 kuna. Uskrsnice će dobiti umirovljenici i djeca koji primaju mirovinu iza umrlog branitelja, osobe koje imaju druga primanja socijalnog karaktera, te osobe koje nemaju nikakva stalna novčana primanja, nezaposlene osobe, invalidi, te svećenici i časne sestre koji na području općine obavljaju vjersku službu. Istaknimo i to da će općina Molve svakom kućanstvu u Molvama povodom Uskrsa uručiti poklon paket s prehrambenim proizvodima. Kako stoji na službenim stranicama općine, uskrsnice će uručiti ovlaštene osobe od strane općinskog načelnika isplatom u gotovini uz potpis primatelja ili uplatom na račun primatelja, a nezaposlenim osobama prilikom predočenja dokaza o statusu nezaposlene osobe u jedinstvenom upravnom odjelu općine Molve. Na prvi dan proljeća 21. ožujka obilježava se svjetski dan osoba s Downovim sindromom. Taj datum odabran je kako bi označio jedinstvenost Downova sindroma, trisomija 21 kromosoma. Obilježavanje dana sindroma Downa tema je ovotjedne emisije Krila Anđela u programu Podravskog radija. Downov sindrom je jedan genetski poremećaj koji se javlja odmah od začeća. Mi svi ljudi imamo 23 para kromosoma, a osobe sa Downovim sindromom imaju 21. kromosom, nemaju i 2, nego ih imaju 3. Pa prema tome i datum 21. ožujak, 21.3. nije odabran nasumično, nego to baš označava broj kromosoma 21, i tri koliko ih oni imaju. I to se obilježava na jedan vrlo zanimljiv način. Nosi se šarene čarapice. Ljudi, pretpostavljam, ne znaju točno razlog zašto je tome tako. Kromosomi imaju pruge po sebi i onda je to tako smišljeno da onda se obuju različite čarape, jer želimo i na taj način podići svjesni i o različitosti među nama ljudima. Rekla je za Podravski radio voditeljica odjela za djecu s teškoćama u osnovnoj školi Đurđevac Irena Kovačić, a gošće emisije će biti i učenica odjela Laura Burlic i Laurina učiteljica i razrednica Marija Dautanec-Božić. Down sindrom smatra se jednim od najčešćih genetskih odstupanja pri kojem postoji višak jednog ili dijela jednog kromosoma, što uzrokuje različite probleme u psihofizičkom razvoju djeteta. Svjetski dan osoba s Down sindromom prvi put obilježen je u Singapuru 2006. godine. Emisiju poslušajte danas u našem programu u 17.30. Kultura. Temeljem prijave za dobivanje nacionalne oznake sigurnosti Safe Stay in Croatia muzeju grada Đurđevca odobreno je korištenje oznake od strane Ministarstva turizma i sporta. Muzej je uvršten na popis nositelja spomenute oznake, a ona se dodjeljuje temeljem ispunjenih traženih uvjeta dionicama iz turističkog sektora i ostalih. Ovaj projekt je pokrenula Hrvatska turistička zajednica, a uvjet dobivanja navedenog je potvrda i jamstvo poštivanja i provođenja aktualnih zdravstvenih i sigurnosnih preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Oznaka Safe Stay in Croatia gostima omogućava lakše prepoznavanje destinacija, pružatelja smještaja, prijevoza, turističkih atrakcija i slično koji su usvojili nacionalne i svjetske standarde zdravstvene i higijenske zaštite. Također, vidljivo istaknuta oznaka Stay Safe in Croatia pruža informaciju svim posjetiteljima da turistički objekt njihovog interesa dodjeljuje prema aktualnim preporukama Svjetskog vijeća za putovanje i turizam te Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Ova oznaka potvrda je sigurnog dolaska posjetitelja u muzej grada Đurđevca uz poštivanje svih epidemioloških mjera prevencija s ciljem osiguravanja sigurnosti i zdravlja posjetitelja.
Danas u 18 sati u gradskoj knjižnici Đurđevac održat će se putopisno predavanje Ekspedicija na Devi kroz pustinju Rub Alkali, koje će održati Goran Blažević. Početkom 2019. Goran Blažević imao je priliku biti jedan od prvih stranaca koji je dobio turističku vizu za ulazak u Saudijsku Arabiju, državu koja je desetljećima bila zatvorena za sve strance. Jedini stranci koji su imali mogućnost ulaska u tu arapsku zemlju bili su hodočasnici muslimanske vjeroispovijesti i poslovni ljudi koji su zbog poslovnih interesa dobivali priliku prijeći granicu i vidjeti tu nepoznatu i zatvorenu zemlju. Međutim, 2019. godine Blaževiću se otvorila mogućnost da uđe u tu još uvijek nepoznatu zemlju, te je bio dio velike ekspedicije kroz pustinju Rub Alkali. Ekspedicija koju je organizirala saudijska kraljevska obitelj nosila je ime Rakaib, što bi u prijevodu s arapskog značilo karavana deva. Blažević je između nekoliko tisuća prijavljenih kandidata iz čitavog svijeta dobio priliku postati jedan od stotinu pustolova koji su činili dio te nevjerovatne priče. Cilj ekspedicije bio je stvoriti najveću karavanu deva koja je ikad prošla tom pustinjom. Sport. Prema odluci Nacionalnog stožera civilne zaštite, od subote kreće treća Hrvatska nogometna liga Sjever. NK Podravac iz Virja proljetni dio sezone otvara gostovanjem u Ludbregu, a do kraja regularnog dijela prvenstva ostalo im je 9 utakmica, nakon kojih slijedi borba za prvaka te borba za ostanak. Termin za odgođenu utakmicu 12. kola protiv Varteksa iz Varaždina bit će naknadno poznat, stoji na službenim stranicama kluba. Rukometašica Podravke Vegete Selena Milošević je uspješno se oporavlja nakon operacije koljena. Posljednja dva tjedna svakodnevno određuje vježbe pod stručnim nadzorom i vodstvom, što će ujedno i pospješiti njezin oporavak od ove teške ozljede. Podsjetimo, Selena Milošević se ozlijedila 17. siječnja na domaćoj europskoj utakmici s Ramnikom Valkeom, nakon čega je morala prisilno završiti sezonu. Nakon što su objavljene sve potrebne pretrage, ustanovljeno je kako se potvrđuje ono što se islutilo na samoj utakmici, da se radi o ozljedi križnih ligamenata. Vrijeme. I za kraj, vrijeme danas i sutra. Vrijeme danas u unutrašnjosti promjenjivo oblačno sa sunčanim razdobljima, povremeno i uz poneki pljusak kiše ili snijega. U Dalmaciji većinom sunčano, a mjestimice uz umjerenu naoblaku, tek rijetko je moguće malo kiše. Vjetar slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena, na udare jaka bura i sjeverni vjetar, na jugu i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura većinom od 4 do 9, na Jadranu od 9 do 13 Celzijevih stupnjeva. Vrijeme sutra, djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, a uglavnom sredinom dana i poslije podne na kopnu mjestimice pljuskovi kiše ili snijega. Oborina će biti češća u Podunavlju, a malo kiše moguće je i ponegdje na obali. U Dalmaciji prema večeri postupno jačino oblačenje, vjetar slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na Jadranu umjerena bura, podno velebite s jakim udarima, najniža temperatura zraka od minus 5 do 0, na Jadranu od 0 do 5, a najviša dnevna od 4 do 9 na kopnu, te od 8 do 12 Celzijevih stupnjeva na obali i otocima. Đurđevac i njegova okolica u ovom trenutku nam mjere 7 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.